Zašto je važno danas biti ovdje? Ja sam došao da bi pružio podršku ovim našim ljudima, Hrvatima, koji su s pravom jako nezadovoljni i zapravo šokirani sa načinom kako se upravlja našom zemljom. Ovaj lopovluk u INA-i je okidač za ovo, ali već duže vrijeme upozoravam da vlada, općenito država, je vrlo loš gospodar i nije slučajno gdje god politika se miješa, od Hrvatskih šuma, od JANAF-a, autocesta i slično, imamo velike afere. To nije slučajno. Dakle, ljudi imaju pravo reći dosta, promatramo ovo predugo i od kad sam ušao u politiku zalažem se da Hrvatska bude zemlja jednakih mogućnosti, a ne da iskaznica HDZ-a daje nekima za pravo doslovce krasti novac. Što vi mislite o Andreju Plenkoviću? Pa mislim da ova kriza i ovo što se događa i djelomično i njegova odgovornost. Dakle, često čujemo da je energetska kriza, ali mi imamo posljedice danas u Europi konkretnih odluka koje su donesene u naše ime od konkretnih ljudi, od Europske komisije nadalje. On servilno slijedi ovo što odlučuju u Briselu, često to nije u interesu hrvatskog naroda, tako da su političari na neki način proizveli ovu krizu. Oni su uzrok ove krize. I trebamo to podsjećati i objasniti ljudima da nije nužno moralo doći do ovoga. Sad imamo uvođenje eura u ovoj situaciji. Ja sam upozoravao da Hrvatska nije provela ono što je potrebno da imamo korist od te zajedničke valute, nego će nam biti zapravo još teže za ekonomiju. Uvjeren sam u to. Prema tome, gotovo u svim važnim stvarima, od lockdowna, covid potvrda do danas, ova vlada, nažalost, nije bila na visini zadatka. Kako biste vi poruku poručili vladajućoj stranci? Pa ja bih prvo rekao ovim ljudima koji su danas da ustrajaju, ništa se ne mijenja preko noći, a da jedino kad dignemo glas zajedno možemo na neki način vršiti pritisak na političare. Mislim da bi bilo dobro inzistirati na prijevremene izbore. HDZ ima jednu neprirodnu većinu u Saboru koja je interesno povezana. Mislim da ljudi sve više to vide, a ovo što je se dogodilo u INA-i je gotovo ljudi koji znaju da HDZ je izvor korupcije. Mislim da i ti ljudi su zatečeni opsegom i količinom novaca koji su isisani iz te firme. Mnogi su se trudili da se današnji skup ne održi, no izgleda da nisu uspjeli. Evo, kako se vi osjećate? Ja se osjećam jako dobro, vidim i poznate ljude koji su meni dragi, moje birače. Ja kad sam ušao u politiku došao sam zastupati interese konkretnih ljudi, ne nekih apstraktnih vanjskih sila, nego konkretnih hrvatskih birača. I to pokušavam činiti svaki dan. S obzirom na bahatost premijera, da li vi mislite da će ova poruka uopće doći do njega? Pa do sada nije dolazila, međutim jedino ustrajnim radom. Dakle, ništa se neće preko noći mijenjati. HDZ ima od Sanadera nadalje taj bahati stil upravljanja, ali mislim da naši ljudi su svjesni da će morati ustrajati, inzistirati na promjene koje su neophodne. Hvala vam lijepo. Hvala vam.